Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo jedan poseban video o ćevapima. Posjetili smo bosansku trilogiju, Banja Luku, Travnik i Sarajevo. Evo u par kadrova kako je to izgledalo. Mislim da slike i kadrovi govore više od riječi. A ništa, šta nam drugo preostaje nego da napravimo ćevape na grilu. Ovo već sad lijepo miriši. Pokušat ću što manje pričati u ovom videu. Mislim da zvukovi i kadrovi govore sami za sebe. Ne mogu vam opisati kako ovo lijepo miriši. Ovo jako lijepo izgleda. Ljudi dragi, naravno da ne mogu biti kao bosanski, ali daleko od toga da je ovo loše. Naprotiv, ovo je fenomenalno. Pogledaj samo ovu sočnost. A ništa, šta nam drugo preostaje nego da probamo? Njam, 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 njam.